u jesen 91. kad je agresija jugokomunistička i srpska bila u punom zamahu. Proglasili su čak zabranu prodaje oružja Hrvatskoj, embargo na naoružanje. Znali su da je jugokomunistička armija četvrta oružana sila u Europi i računali su s time da ćemo biti poraženi. I ja i moji suborci vjerovali smo u hrvatski narod. Vjerovali smo da se politikom pomirbe domovinske iseljene Hrvatske, sa politikom pomirbe svih hrvatskih stališa, možemo odoljeti svim silama, da je na našoj strani pravda, da su na našoj strani sva povijesna htjenja i žrtve koje je hrvatski narod dao i da uz Božju pomoć možemo uspjeti ono u što niko nije vjerovao osim nas koji smo znali da hrvatski narod može izdržati i može naći snage u sebi i nakon što su nam razorili Vukovar i nakon što je čitavi svijet htio da budemo poraženi. To su dani, to su prilike koje mnogi zaboravljaju, kao da je to bilo pred stoljeća, a nije bilo pred stoljeća niti pred desetljeća, nego pred svega 5-6 godina. Još u siječnju ove godine, kada sam održao sastanak i govorio o tome da nam spremaju, da nas vrate u Balkansku konfederaciju ili Uniju jugoistočne Europe. I mnogi su politički diletanti u Hrvatskoj vikali da ja izmišljam, da to nije nikakva opasnost. Poslije toga imao sam prilike da razgovaram i sa predstavnicima Europske unije i sa predstavnicima NATO-a, koji su izravno to tražili od mene da pristanem da Hrvatska bude sastavni dio te Unije jugoistočne Europe. Ta i takva unija bila bi gore za hrvatski narod nego što je bila bivša Jugoslavija. Svojim odlučnim držanjem mi smo osujetili takve planove, barem su privremeno pred takvim državljima odustali. To smo postigli samo zahvaljujući tome što su bili suočeni sa našom odlučnošću i što znaju da iza te odlučnosti postojite i vi, hrvatska oružana sila i golema većina svjesnog hrvatskog naroda koji se više neće dati zavesti ni od koga.